Da svako mjesto postane dom na kvadrat, omogućila je Lesnina. Posjetite Lesninu i kreirajmo dom zajedno. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Dom na kvadrat. I ovoga smo tjedna vrijedno radili kako bismo vam bili što zanimljiviji. Evo što izdvajamo iz emisije. Police u kuhinjama, kako odabrati idealne? Hlađenje u domu, pripremite se na vrijeme za ljetne vrućine. Kako zasaditi mali sezonski vrt na balkonu? Mogu li moderna i tradicijska arhitektura postojati jedna do druge i tvoriti zaokruženu cjelinu koja izgleda kao da je baš tako zamišljena? Jedan takav primjer pronašli smo u zapadnoj Istri. Evo kako to izgleda kada profesionalci dobro odrade svoj posao. Na samo 15 km od zapadne obale Istre smjestili su se pitoreskni Košutići, mjesto koje sada broji 8 stanovnika. Kako se jedan Međimurec nastanio u Istri? Pa priča je vrlo dugačka. Još kao dijete sam s roditeljima bio u Istri. Istra mi je ostala u jako dragoj uspomeni. Kasnije, kad smo se supruga i ja spremali polako za mirovinu, tražili smo mjesto gdje bismo se mogli skrasiti i nakon puno traženja i biranja lokacija odabrali smo ovo naše selo Košutići. Istina, izgledalo je prilično drugačije nego što to danas izgleda. No, ubrzo se zapravo ta mirna mirovina pretvorila u novi posao. Kako je do toga došlo? Nije baš nešto čime bih se mogao hvaliti. U mirovini bi čovjek morao biti miran. Međutim, evo ga, bila je prilika. Krenuli smo bili sa maslinama, imamo preko 300 maslina posađenih i imamo izvanredno kvalitetno maslinovo ulje. Međutim, bilo je previše vremena, pokazala se prilika zakupiti neke ruševine ovdje u selu. Iskoristili smo to i napravili smo od toga, vjerujem, objekte na koje možemo biti ponosni. Sve je krenulo od kuće u kojoj su namjeravali provesti mirovinu da bi se proširilo na kuće namijenjene iznajmljivanju. Koja je bila prva ideja? Što će zapravo ovdje nastati? Pa evo, znači sa projektiranjem smo započeli 2016. godine ovdje u Košutićima. Početna slika naselja nije bila baš u najboljem stanju, ali je bio prisutan taj duh tradicije istarskog sela koji smo mi željeli zadržati i očuvati. Intervenirali smo na način da zadržimo taj tradicijski duh Istre, naravno poštujući sve datosti lokacije koje smo zatekli. Kako ste uspjeli, s obzirom da se ovdje radi o 3 objekta, a rekli ste mi da vi to smatrate zapravo jednim projektom, jedan je recimo ovako modernog oblika, a drugi ipak rekonstrukcija starih kuća? Pa evo, mi smo u startu to shvatili kao jedan jedinstveni projekt, bez obzira što su to 3 kuće. Prvi korak što smo napravili je bilo na starim kućama očistiti sve one neke kasnije dogradnje koje se znaju dogoditi. Ogorili smo te kuće i napravili jednu dobru analizu, shvatili da su one nastale zapravo u više faza kroz vrijeme i te su faze sada jako čitke sa ulične strane jer smo tu uličnu stranu ostavili vidljiv kamen. Dok smo sa dvorišne strane kuće ožbukali i to smo koristili tradicionalnu vapnenu žbuku u kojoj smo dodali zemlju kako bi dobili pigment i stvorili razliku i ipak pokazali da su to 2 različite kuće. Kod projektiranja nove kuće arhitekti su željeli nastaviti duh istarskog sela, tako da je kuća jednostavnog volumena s dvostrešnim krovom na koji su dodali suvremenu reinterpretaciju takozvanog baladura, tradicionalnog istarskog elementa koji je u modernoj verziji cijeli u staklu, te se otvara prema bazenu i dvorištu, pa je tako moderna i suvremeno oblikovana kuća ukorijenjena u tradiciju istarskog prostora. Tradicionalni elementi istarske arhitekture zadržani su i u unutrašnjosti ovih vila. Što ste željeli postići čuvanjem tih, ajmo tako reći, starih izvornih materijala i kombiniranja sa modernim načinom života? Ovo iza vas, što smo napravili jednu malu priručnu mjesto za jednu malu priručnu biblioteku, je nekada bilo ognjište. Jedan kamen koji je držao kotao za kuhanje se slomio.
takvoga smo zatekli, ali drugoga smo sačuvali ovdje i ostavili smo ga takvog kakav je bio. I to smo nastojali u cijeloj kući tako napraviti. Isto i ona niša koja je služila iza vas za čuvanje stvari, niša na stepeništu. Takve kakve su bile, takve smo sačuvali maksimalno da bismo napravili, da bismo zadržali izvornost toga kako je to nekada izgledalo. Osim istarskih elemenata, ovaj je Međimurec u kuću ugradio i neke elemente iz svojeg rodnog kraja. A, tu je taj stari namještaj. Ovo je jedna od soba u ovoj našoj restauriranoj kući. Ormar kojega smo donijeli iz Međimurja, našli smo na jednom tavanu. Praktički, recimo, interesantan je. On je negdje oko 1920. godina napravljen. Jedno selo, da je neki seoski obrtnik morao raditi i napravljen je sa puno pažnje i puno truda. Međutim, ono što je zanimljivo, ovdje imamo natpis, to smo posebno sačuvali, gdje se točno vidi, ljudi su onom nekadašnjom tintanom olovkom pisali povijest obitelji. Osim povijesti obitelji, ormar krije i sef u kojem se nekad čuvao novac i dragocjenosti. Jel turisti dan danas tu sakriju novce? Mi smo i morali staviti sef, jer to danas zahtijevaju propisi, ali kažemo im da mogu i ovdje čuvati ako žele. Sa sefom i novcem zaključujemo ovu priču o simbiozi modernog i tradicionalnog, koje, kad je dobro osmišljeno, zaista tvori jednu zaokruženu cjelinu koja funkcionira jako dobro. Koncept današnje kuhinje svakako se razlikuje od nekadašnjeg. Otvoreni prostori zahtijevaju dobru organizaciju i estetski privlačne elemente. Tu svakako spadaju police i vitrine, a koje su danas vrlo tražene, pogledajte u sljedećim minutama. Tražite idealnu kuhinju? Lesnina. Kreirajmo dom zajedno. Pohrana uporabnih i dekorativnih elemenata u kuhinjama je gotovo nezamisliva bez zanimljivih vitrina i polica. Jedne i druge su se daleko odmaknule od baznih elemenata neutralnog izgleda, kakve su nekoć bile, i predstavljaju svojevrsni statement komad u najvažnijoj prostoriji doma. Kuhinje su kroz povijest se mijenjale. Kuhinja je prije činila poseban prostor unutar stana. S vremenom kuhinja sve više postaje dio dnevnog prostora te mijenja svoj izgled estetski. U kuhinjama sve više se pojavljuju otvorene police i vitrine kako bi se pokazala raskoš i elegancija kuhinja i s time dobio jedan posebna nota dizajna. Pa se tako u luksuznim modernim kuhinjama, koje često odstupaju od klasične bijele, pojavljuju police naglašene diskretnom rasvjetom. Upravo rasvjeta naglašava njihov lijepi dizajn, ali i materijal od kojeg su napravljene. Kuhinja ima i policu u svojoj fronti, naglašenu sa elementima i detaljima koje dodatno oplemenjuju. Ovakve police često definiraju i uokviruju kuhinski prostor te ga čine luksuznim. Stoga su i u nijansama koje odstupaju od temeljne boje kuhinskih fronti danas vrlo tražene. Osim funkcionalnosti koju donose, one predstavljaju i dekorativni kutak u kuhinji, stoga na njih možete postaviti i dekoracije. Ljubitelji vina danas vole u svoje kuhinje postaviti elemente na kojima su vina izložena, to jest izvesti različite police se mogu za vina. One mogu biti vrlo interesantne i činiti sastavni dio kuhinje. Postoje različite vitrine staklene u kojima se mogu izložiti vina, te ujedno unutar kuhinje možemo postaviti i ugradbene frižidere za vina. Ovakve vitrine i police, koje su postavljene na vanjskoj strani šanka ili kuhinskog otoka, čine i vrlo zanimljiv dekorativni element u prostoru. Pogodne su za otvorene prostore u kojima kuhinja i dnevni boravak čine cjelinu. Definirane su elegantnom LED rasvjetom koja čini kontrast crnoj te naglašava ljepotu predmeta koje u njih pohranjujete. Kad je riječ o suvremenim trendovima, kojima svakako pripadaju i ovakve izvedbe, ne treba nikako zaboraviti ni na viseće police.
Ovaj tip kuhinje je moderan sa elementima industrijskog dizajna. Javljaju se metalne police, vrlo interesantnog oblika i pozicije. Postavljanjem ovakve police iznad ploče za kuhanje ili radne plohe dobivate dodatni prostor za odlaganje namirnica koje su vam potrebne za pripravu hrane. Tako na ovakvoj polici, da biste zadovoljili i estetske kriterije, možete postaviti i začine. Industrijski stil kuhinje dodatno je naglasila i vitrina s gravurom koja imitira žičanu mrežu. Unutar staklenih fronti kuhinje postavljaju se većinom posuđe koje želimo da se prezentira prema van. No ako ne želite da se vaše kulinarske vještine, ali i miomirisi vide i osjete iz svakog kutka doma, onda se odlučite za zatvoreni tip kuhinje. To što je odjeljen od ostatka ne znači da mora biti neugledan. Odjeljena kuhinja će vam dopustiti postavljanje većeg broja polica i vitrina da biste dobili dodatan odlagališni prostor. Ovo je manja i zatvoreni tip kuhinje. Kako bi dodatno olakšali takav tip kuhinje, koristimo otvorene police i staklene vetrine. S time kuhinja postaje prozračnija i otvorenija, te nemamo dojam da je zagušena. Na police u ovakvoj kuhinji možete odložiti predmete koje u otvorenima možda ne biste. Primjerice, kuharice i recepte te brojne teglice bez straha da će djelovati natrpano. U staklenim vitrinama ipak istaknite najljepše posuđe, jer i vaše oči zaslužuju pogled na najbolje. On vas, kao i dobra organizacija, može potaknuti da nešto ukusno i pripremite. Jer na stranu ljepota, funkcionalnost je za sve koji kuhaju ipak imperativ u kuhinji. Petrokov, 30 godina gradimo budućnost s vama. Nekad je ventilator bio dovoljan da se rashladite u ljetnim danima. Međutim, u današnje vrijeme za osvježenje u paklenim ljetnim mjesecima treba malo više. A čak ni klima uređaji nisu ono što su nekada bili. Prije su to bili, ajmo reći, jednostavni uređaji, klima uređaje koji su izvršavali samo jednu funkciju hlađenja. Danas je ta lepeza i mogućnosti samih uređaja dosta šira nego prije. Dakle, te klime su postali inverter uređaji koje koriste potpuno, kako bi rekao, nove plinove. R32, to je taj novi plin koji je ušao u te nove sustave, koji je ekološki iskoristiv i preporuča se. Iako su kupci danas puno informirani i kad je o hlađenju riječ, ponekad im treba pomoć. Važno je da se odgovori na sve potencijalne nedoumice mogu dobiti na jednom mjestu. Pa najbitnije je ovo da ljudi kad dolaze onda moraju znati recimo kvadraturu koju trebaju hladiti. Znači onda na veli imamo ne znam 50 ili koliko kvadrata ili 20 kvadrata i to i onda mi na osnovu toga njima damo prijedlog koju snagu bi oni trebali klima uređaje recimo instalirate da bi mogli da bi im to zadovoljilo njihove potrebe. Današnji klima uređaji imaju manju potrošnju, a osim njih za hlađenje se često koriste i drugi načini. U ponudi osim samih klima uređaja sve više i više zastupljeni su uređaji dizalica topline. Sad sam naziv govori dizalice topline, tako da ih ljudi više povezuju sa sustavima za grijanje, ali također znači same dizalice topline su poznate po tome što također mogu i imati sustav hlađenja. Jer da, tehnologija ide naprijed u smislu energetske učinkovitosti i održivosti, pa je ponekad teško pratiti novitete. Pa ono što primjećujemo definitivno u zadnje vrijeme, da kupci poslovnice dolaze dosta dobro pripremljeni, tako da znači unaprijed već gledaju nekakve mogućnosti uređaja koje mi imamo u ponudi, ali opet s druge strane uvijek postoji prostor u kojem naši prodajni predstavnici definitivno u mali detalje upućuju kupce i na one detalje koji možda nisu obratili pozornost, jer doslovno iz dana u dan se događaju novi uređaji, novi trendovi, a to je ono što mi definitivno našim kupcima možemo ponuditi, baš to, znači konstantnost praćenja trendova, novih uređaja na našem tržištu. A ono što je još prednost, pogotovo kod tehničkih uređaja u domu, je kad i kupnju i instalaciju i servisiranje možete riješiti na jednom mjestu. Možemo mi znači njima i odraditi cjelokupnu uslugu, mi možemo njima i preporučiti instalatera,
i koji će im to instalirati, ali možemo također imamo i preporučiti, znači mi imamo organizirano imamo određene servisere za te klime, rezervne dijelove i sve ostalo, tako da mogu ono kompletnu uslugu mogu kod nas ostvariti. Zato nema smisla da se više mučite s paklenim vrućinama. Ovo ljeto dočekajte ih spremni. Adresa je poznata, tamo je sve dostupno na jednom mjestu. U građevinskom sektoru godinama se priča o nedostatku radne snage, a prema današnjim standardima gradnje ti građevinari moraju biti i educirani. Prošlogodišnji potres i širu javnost su upoznali s činjenicom da fali zidara, a jedna izložba pod tim imenom daje moguće rješenje. Različitih profila, godina i podrijetla, a svima je zajedničko jedno. Došli su u Hrvatsku kako bi radili i zaradili za život, a dvoje umjetnika, Lora Tomaš i Damijan Nenadić, taj su dijelić njihova života odlučili ovjekovječiti izložbom pod nazivom Fali zidara, koja ujedno evocira veliki problem hrvatskog društva. Uzeli smo tu sintagmu zapravo da onda napravimo projekt, znači fotografski i donekle novinarski, a s time da smo se da zapravo adresiramo taj deficit radne snage u graditeljstvu kod nas i sve veći uvoz, jer u stvari radnici, naši građevinski radnici, sad smo samo u tom segmentu, ali to je inače tako, zapravo sele na zapad prema bogatijim zemljama, tako da tu nedostaje ovoga radne snage. Zato se događa taj uvoz, znači nije stvar kao jeftine radne snage od drugdje, nego zaista fali ih i na kraju su njihove plaće s našima nekako izjednačene, tako da nije to taj razlog iza tog cijelog procesa. Fokus ove izložbe, koja je otvorena u Zagrebačkom studentskom centru, stavljen je na radnike iz Južne Azije. Najviše ih dolazi iz Indije i Nepala, ali i sa Šri Lanke. Pričali smo s njima onako nekim osobnim stvarima, malo o poslu i tako, onda smo kombinirali te neke intimne uvide u njihov život sa nekakvim poslom. Ovdje piše imam 20 različitih radnih iskaznica, što pokazuje koliko je on već prošao da bi došao u Hrvatsku, koliko je već prošao drugih država i mjesta i nekad čak i drugih opisa posla. Neki su prije toga ono bili fotokopirali tipa na nekom sveučilištu, radili u uredu i tako, ima raznih varijanti. Neki su dosta obrazovani visoko, ali je pruža priliku da zarade malo više i onda se s tim ili vrate nazad ili šalju novce doma. Mnogi se nikada ni neće vratiti u svoju zemlju zbog krizne političke situacije, a upravo se u Hrvatskoj osjećaju sigurno. Iako jezik zna predstavljati barijeru, hrvatski građevinari su južnoazijskim kolegama jako zadovoljni. Kaže da su vrijedni, da rade, da onak kad je radno vrijeme, onda je radno vrijeme, onda se poslije mogu opustiti i tak. A jako brzo uče nove poslove, čak i ako to prije nisu radili. Tako da su jako zadovoljni s njima, ne? I zato kažu da će ih zato i uvesti više. Ne zato što ne žele zaposliti naše radnike ili one iz susjednih zemalja, već zato što naših ili nema jer su otišli van ili nisu zainteresirani. Ili jednostavno neki mladi ljudi ne žele se baviti građevinom jer kao im je to neprestižno, a radije bi nešto drugo, makar je novac ono solidan i može se dobro živjeti, čak i studirati u to ili tako nešto, ali oni nam kažu kao da eto, to nije slučaj, da nisu uspjeli namamiti mlade ljude kod nas na to. Tako da su nekako predrasude zapravo više struke i prema zanimanju općenito. Ova izložba je jedan od načina da južnoazijske radnike upoznamo kako ne bismo danas sutra kad preplave hrvatska gradilišta imali predrasude prema njima. Znači Damjan, on je se fokusirao najviše kao na ruke i na lica, jer kao ruke su im alati, na lica kao da se što bolje onda upoznamo s njima. To mu je bila nekakva osnovna postavka i s tim da je htio kao ih uloviti dok rade. A lijepili smo onda nekakve izvučene citate iz mojih intervjua, nasumice smo ih pridruživali, znači recimo ovdje na slici nije konkretno rekao ovu rečenicu. A nama ne preostaje ništa drugo nego poželjeti im dobrodošlicu. Kada trebamo sitnu promjenu u domu, najlakše je obojiti zidove.
Međutim, ima onih koji prihvaćaju samo bijelu boju na zidovima. Međutim, mi smo se uvjerili da i ona ima bezbroj izvedbi i nijansi. Vrijeme je da vam to pokažemo. U davnim vremenima bijela je boja bila osnova dekoriranja jednog prostora, odnosno ambijenta u kojem živite. I te boje su bile u to vrijeme čiste. Bijela boja uvijek je bila i nevina boja. I da bi davala dosta karakteristika okruženju onome u kojem se ona primjenjivala i nalazila. U današnje vrijeme neki su trendovi pomalo agresivni i upravo zato postoji potreba za svojevrsnim smirivanjem situacije u kreativnom smislu. Aludirajući na ono davna vremena kada su te boje bile aktivne samo kao bijele i dajući mogućnost ljudima da sada kroz čitav spektar tih novih mogućnosti sebe uredi dom, a da on bude onako svjež bijel kao što je bio nekada. A današnje bijele boje imaju pregršt različitih nijansi. Zidovi mogu imitirati kamen, drvo. Posebne tehnike bojanja prilagodit će se rustikalnim, ali i klasičnim interijerima. Kod ovih boja za zidove često nije riječ o boji, već o tehnici nanošenja boje. Tehnike zahtijevaju određenu pripremu površine i zahtijevaju određenu obradu zida koje se može vršiti u, recimo, u 5 faza. Jel? Znači, to neke dekoracije od tih su jednostavne, može vršiti i najobičniji laik, a neke su traže majstora koji bi trebao napraviti na onaj stručan način kao što je predviđen. Zid se može sjajiti ili na sebi imati ornament koji se, primjerice, nastavlja na vratima, sve kako bi se postigla estetska zaokruženost interijera. Ovakve su boje vrlo trajne. Na zidovima će opstati 5 do 10 godina. Usto su i ekološke, odnosno ne sadrže štetne konzervanse. On u biti je toliko čist ekološki da ima atest na zdravstvenu ispravnost, tako da eventualno ako se koristi u procesu proizvodnje hrane, ako padne na kap u hrani, ne postoji mogućnost da našteti tom proizvodu. A kad je riječ o bijeloj boji, najčešće je pitanje što ako je zaprljamo? Tipično je ono da se te boje peru i održavaju na način da je u jednu spužvu koju ovlažite sa razblaženim sapunom ili nekim deterđentom i lagano po površini to čistite, i nakon toga sa istom takvom spužvom koju ste vi iscijedili i sa svježom vodom to pobrišete. Nema agresivnog djelovanja na površinu i jednostavno se čiste. A sada kad smo i tu nedoumicu riješili, zaista nema razloga da ne isprobate različite nijanse, odnosno izvedbe bijele boje. Jer ona interijeru daje eleganciju i čistoću. A većina će se složiti, klasika je uvijek u modi, pa čak i u nekoj suvremenijoj izvedbi. Vidim bolje. Radim bolje. Vidim bolje. Učim bolje. Vidim bolje. Igram bolje. Optika Kraljević. Živi bolje. Quality for life.
Proteklih godina vrtlarenje je sve više u modi. A otkad smo osjetili kako je to biti zatvoren doma, većina nas je shvatila važnost te prekrasne vještine. Otkrivamo vam kako zasaditi pravi mali sezonski vrt na balkonu. Vrtni centar Šestine. Mi brinemo o vašem vrtu. Luk, mrkva, salata, paprika, poneko voće ili začin. Rado biste ih uzgajali, ali nažalost nemate vrt. Ne brinite, jer sve to možete uzgojiti na balkonu. Znači, pripremili smo žardinjeru srednje veličine, vi ćete naravno birati veličinu koja vama odgovara. Pripremili smo povrće koje se slaže jedno s drugim, to je isto vrlo važno kod sadnje, moraju biti dobro susjedski odnosi, da tako kažemo. I iz ove jedne žardinjere dobit ćemo lijepu količinu povrća za svoju obitelj. I sadnja može početi. Za sadnju povrća preporučuje se zemlja za tu namjenu koja u sebi sadrži i hranjivo. Žardinjeru je potrebno napuniti zemljom i to otprilike 2/3. Odabrali smo papriku baburu, odabrali smo šeri rajčicu, peršin i sad ćemo posaditi na pravilan razmak. To je isto važno, bikama ostaviti dovoljno mjesta da se mogu razvijati. Znači, poslagat ćemo ih ravno, jednu do druge. Nakon paprike dolazi rajčica. Princip je isti. Treba voditi računa o razmaku i da ne oštetite korijen. Količinu ćete odrediti sami koliko vama treba. Rajčica ćemo staviti nešto manje jer su one veće rastom. Ovo su šeri rajčice, kao što smo rekli, to uglavnom svi vole. Iako je začinsko bilje, peršin će se idealno uklopiti u ovaj mali vrt. Njega je najbolje staviti sa strane kako bi imao dovoljno mjesta za razvoj. Pripremili smo kadife, tagete se. One odbijaju razno razne insekte, puževe, što ovdje neće biti slučaj jer sadimo žardinjere, ali dobro ih imati u svakom vrtu, baš iz tog razloga jer odbijaju razne insekte. Društvo kadifi pravi će neven koji također odbija insekte, a uz to je i ljekovita biljka. Za kraj imamo jednu super biljku koja se zove dragoljub. Ova biljka je jestiva, koristi se u svježim salatama, isto ima ljekovita svojstva i odbija insekte. Znači, tu smo dobili više toga od jedne biljčice. Biljkama potom treba dodati zemlje i njome prekriti korijenje kako bi se primile i rasle. Nakon što smo biljke posadili, ne smijemo zaboraviti da rajčicama treba potporanj, to jest moramo im staviti štapiće. Te ih lagano povezati, a nakon svake sadnje biljke treba dobro zaliti. Poželjno je u vodu dodati univerzalno ekognojivo. Nakon što smo biljkice zalili, naš mini vrt je gotov. I ovaj umetak možemo staviti u žardinjeru koju smo pripremili za balkon. Zalijevati treba prema potrebi i čekati prve plodove. Za drugu žardinjeru smo pripremili dvije vrste salate i jagodu. Možda se to čini neobično, ali u stvari nije. To su biljke koje su vrlo kompatibilne jedna s drugom. Znači, jagodica neće smetati salati, salata neće smetati jagodi, a jedna druga će davati hranjiva koja trebaju. Princip sadnje je isti, jedino salati treba ostaviti nešto više mjesta. U sredinu ide jagoda koja će, osim što će nam donijeti plodove, biti prekrasan ukras malom vrtu. Prvu berbu salata možemo očekivati već nakon 2-3 tjedna, jer smo odabrali presadnice koje su se već lijepo razvile. Sve ovisi naravno koja je veličina presadnica, da li ste sijali iz sjemena ili iz flanaca takozvanih. Jagode, evo kao što vidimo, već su neke formirale plod. Sad za nekih 10-15 dana ćemo već imati mini berbu jagoda u našem mini vrtu. U vrijeme kada je zdrava prehrana prioritet svima, važno je znati da jedemo iz eko uzgoja. A ako ste tako sami uzgojili svoju hranu, onda ste 100% sigurni što jedete. Bilo je to sve od Doma na kvadrat za ovaj tjedan. Rezervirajte termin za nas i za idući. U međuvremenu družimo se na društvenim mrežama. Još više savjeta i ideja da svako mjesto postane dom ima na našem portalu dom2.hr, a sve propušteno pogledajte na našem YouTube kanalu Dom na kvadrat. Do iduće subote, lijep pozdrav!